ja sam Sara Šefer, predsjednica Udruge Grad u srcu iz Nove Gradiške. Trenutno smo odradili akciju čišćenja povodom Dana planete Zemlje u sklopu projekta Rezolucija zemlja, kojeg je osmislio i provodi Večernji list. Danas smo se skupili na izletištu Strmac. S nama su sudjelovali u akciji Udruga Čisteći medvjedići, HGSS ispostava Nova Gradiška i Odlagalište Grada Nove Gradiške. Trenutno ne znamo koliko je točan broj otpada prikupljen, ali evo, prošli smo kroz cijelo izletište i ovdje smo našli divlju deponiju pored starog hotela, tako da smo sad to sve počistili i to je to. I napunili kamion. Tako je. Hvala. Molim.